Pripremao sam do sada razna tijesta za razne vrste slanaca, ali ovaj recept je zaista posebnog okusa. Nešto savršeno, stvarno, bez pretjerivanja. Znate da ja nisam tip da pričam bez veze. Zanimljivo je što sam omjere pogodio baš iz prve, pa nisam morao ponavljati recept kako bi vama kasnije ispao baš kako treba. Stvarno bi volio kada bi što prije isprobali ovaj pristupačan, a izuzetno ukusan recept. U jednu posudu dodati 100 g glatkog brašna. U istu posudu dodate i 15 g šećera. U drugu posudu dodati 550 g istog brašna. 10 g soli. Sad, u receptu možete koristiti standardni paketić suhog digo kvasca od 7 g. Makar je njega inače dovoljno samo umiješati sa brašnom, još ćete bolji rezultat dobiti ako ga potaknete, to jest uzdignete, kao da je svježi kvasac u pitanju. Znači u ovom receptu ću koristiti svježi kvasac, ali možete na isti način pripremiti i sa suhim digo kvascem. Pola kocke svježeg kvasca, znači stavljate ukupno oko 20 g. Preostalih oko 20 g spremiti u hladnjak za neki drugi recept. 3 decilitra mlijeka. Ugrijati da bude onako mlako, nikako ne smije biti vruće. Promiješati i ostaviti oko 10 do 15 minuta da nadođe. 1 decilitar suncokretovog ulja. Nemojte ni slučajno smanjivati količinu ulja, molim vas da mi vjerujete. Mliječni namaz, 28% mliječne masti, standardno pakiranje od 70 g. Dodati polovicu brašna. Ponovo dodati polovicu preostalog brašna. Pa dodati preostalo brašno. Odvojiti tijesto od posude, znači samo ga malo podignete kuhačom kako bi se lakše umjesilo kasnije sa rukom. Tijesto uopće nije ljepljivo za prste i prilično je tvrdo. Ostavite da se diže samo pola sata na sobnoj temperaturi. Dobro promijesiti pa podijelite na 10 jednakih loptica. Svaka loptica ima oko 115 do maksimalno 120 g. Premazati s malo mlijeka. Ostaviti da se diže 20 minuta prije pečenja. Peći prvo 15 minuta na 210 stupnjeva s uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete peći s uključenim ventilatorom na vrući zrak, peći koju minutu kraće. Bitno da dobijete zlatnu boju. 20 g istog brašna. Malo na vrh noža sode bikarbone ili praška za pecivo. 5 g soli. Nemojte smanjivati količinu soli jer će preljev ispasti proziran. 4 velike žlice vode. Natrag u pečnicu ne dulje od 1 minute, kako preljev ne bi potamnio. Za minutu je pečen. Premazati s malo ulja za sjaj. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za razne vrste tijesta, kiflica, sličnih recepata koji bih zaista volio da probate.